Mi prije svega smo ovdje zbog poginule djece. I radujem se da smo i ove godine, makar i pod uputama stožera, se uspjeli ove godine skupiti u daleko manjem broju, ali ćemo obilježiti i poklonit se žrtvama zbog kojih smo zapravo došli. Što se tiče ovog drugog pitanja, istina je, 20 godina se gaze naša prava, 20 godina nas ponižavaju, 20 godina, ja ne znam kako bi to nazvala, to je toliko sramotno, toliko besramno, ako je to više od sramotnoga. Ja sam doista umorna i doista neke stvari ne razumijem. Doista smo ono žrtve drugog, trećeg, petog reda. Pa gledajte, od kad smo počeli razgovarati o tome, zbrinute su izbjeglice, zbrinuti su Srbi povratnici, zbrinuti su branitelji prije svega, zbrinute su silovane žene, svi po redu, samo smo mi ostali onako kao niči na svijetu. Toliko malo tražimo i evo... Što konkretno? Pa konkretno tražimo naknadu, ma tražimo ono što nam je zagarantirano Ustavom i zakonom, mislim. To su te neke stvari koje država treba i mora participirati. Ono, te obiteljske invalidnine su naknada po gubitku člana obitelji. Naknada po gubitku člana obitelji. Ako je to dijete, ako je to muž, ako je to otac, ako su to roditelji, svi zapravo bi trebali imati pravo na tu obiteljsku invalidninu koja je sada u Hrvatskoj ih imamo 200 i nešto. To je ključno. Drugo, mi imamo djecu koja su stradala u ratu, djecu koja se ubijena u ratu, djecu koju ne poznaje ni jedan zakon do sada, ni jedan zakon, čujte, ovaj zakon po kojem mi ostvarujemo neka prava, taj zakon je donesen 74. godine, pretrpio izmjene 90. i 91. druge i nijedan zakon ne pozna ranjeno dijete. Ranjeno dijete. Mi među ranjenom djecom imamo 100% invalida. Mi neki dan su počeli isplaćivati naknade za njegovatelje djece s invaliditetom. Naših obitelji tu nema. Naše su djeca u međuvremenu, a imali su zapravo sve predispozicije da budu zdrava, normalna djeca, da budu danas svoji ljudi, da budu socijalizirani, da imaju svoje obitelji, svoju djecu. Međutim, mnogi od njih su zapravo prekinuti.